par riječi. Znači, 28. travnja 57. godine je osnovano ovo vatrogasno društvo. Znači, naši stari su se brinuli da bude u ovakvom izdanju kao je, kakvom je. Znači, mi to dalje pokušavamo naprijediti, pokušavamo da bude što bolje, da bude što ljepše svima nama, kao i znači, našim nasljednicima. Znači, među nama je danas tu jedini živući osnovatelj, gospodin Stjepan Benko. Znači, on je, ajmo reći, neki inicijator koji je pokrenuo akciju, znači, da se Florijan stavi, znači, na njegovo mjesto gdje on to zaslužuje, od vatrogasni dom. On je, znači, kupljen pred 2 godine, međutim, nisu bile riješene stvari da bi on bio na svojem mjestu, pa evo danas koristimo tu priliku, uspjeli smo sve posložiti, Florijan je tu gdje zaslužuje, pa bi molio Filipa onda da otkrije. Milost Gospodina našega Isusa Hrista, koji je kruna svih svetaca, ljubav Boga i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Ja, braće i sestre, izlažemo najavno žašćenje ovaj kip Svetog Florijana. Ovom prilikom obavit ćemo obet kojima blagosiljamo Boga. Stoga je potrebno da prije svega za to raspoložimo svoje srce, te s razumijevanjem prisustvujemo slavlju. A i kad crkva vjernicima izlaže likove svetaca na javno čašćenje, tako da imamo pred očima one koji su Krista vjerno slijedili. Slijedimo njihov primjer i tražimo onaj budući grad, te stupajmo putem kojim često najsigurnije doći do savršeno jedinstvo s Kristom. Jer sveci su prijatelji, su bašnici Isusa Krista. Oni su i naša braća i izvredni dobročinitelji. Oni nas ljube, stoje uz nas, brižno za nas posjeduju i na čudesan su način u zajedništvu s nama. Svi smo pozvani na istu svetost. Stoga ponizno zazovimo jednoga Boga i Oca. Veličamo te, Gospodine, jer ti si jedini svet. Smilovao si nam se i na svijet si posla svoga Sina Isusa Krista, početnika i dovršitelja svake svetosti. On je crkvu času kada se rađala posla duha svoga utješiti. On je božanstvo sjeme što donosi preobilne plodove milosti. Tebe dakle, Gospodine, da nas slavimo, jer si obogatio darovima istoga duha, Svetog Florijana, kome je na čas nastojen tvoj slugu, izađe ovaj kip, udjeli svojim vjernima da slijede stope Gospodina Isusa Krista, te je promatrajući primjer Svetoga Florijana prispio do čovjeka savršena do mjere uzrasta punine Kristove. Neka riječu i primjerom navještaju evanđelje, spremni da zato evanđelje i krv svoju žrtvuju. Neka danomice noše križ Gospodinovi predano služe tebi i braći. Neka ispunjavaju dužnosti zemaljskog grada i godahnu ga duhom Kristovim. A oči svoje nek uzižu prema nebeskom prebivalištu, gdje ćeš ih ti oče primiti da ondje kraljuju svojim sinom. Amen. Još na kraju čestitam štaput na stvarno ovako složnom, lijepom zajedništvu. Ugodno uvijek doći ovdje ovako s vama podijeliti ovo slavlje, jer evo, svi se nekako ovoga, ovo jedan onako složni, a to je najbitnije. Pa evo, nastavite ovo što su ovoga prethodnici učinili, znači od samog početka i dalje, evo, njegovati,
čuvati, obnavljati. A evo to je dom isto, vidim da ste obnovili malo i tako da ovoga, evo imate se gdje i okupljati, biti zajedno i tako, to je bitno. Znači okupljanje, biti zajedno, družiti se, jer znamo da to...